Dobro večer ili dobro poslije predvečer. Dobro došli nakon duže pauze na još jedno druženje u Bhakti Yoga centru. Družimo se u serijalu Bhagavad Gita večer. Treće poglavlje. Treći dio. Baš sam malo gledao da drugi dio iz nekog razloga nije snimljen. Bilo je nekakvih problema, ali u svakom slučaju nastavljamo. Zapravo, ja se ispričavam što nismo imali redovna predavanja, eto, stjecam okolnosti voljom prekrasnog proviđenja. Ja sam bio na jednom, kako bih to nazvao, turističko-duhovnom retritu u Austriji. Pa smo imali pretprošlu srijedu prijenos iz površja sa Birkrišna Gosvamijem. Prošlu srijedu sam bio na vrtu. Četvrtak smo imali predavanje u Padma Yoga centru kod Marka Kuranata, koji smo zapravo prenosili. I evo tek sad u ovom našem, na domaćem terenu, možemo tako reći. Ponovit ću kratko što smo pričali, dakle treće poglavlje Karma Yoga. Evo, registrirao sam da drugo predavanje nije snimljeno i nažalost možda jednom ponovimo to kao nekakav dodatak na sve ovo. Objašnjavali smo koje su teme ovog poglavlja i zadnji put smo diskutirali o tome kako Krišna podučava Arjunu da je izuzetno važno razumjeti da svaka osoba se rađa s gunom i karmom, dakle s nekom prirodom, odlikama. Guna, osim što znači uže, znači i odlike. I karma znači nekim afinitetom za neko djelovanje. I Prabhupada jako lijepo objasnio, to je zaključak tog dijela, srednjeg dijela trećeg poglavlja, da sve dok osoba ne dostigne transcendentalnu razinu svjesnosti, jednostavno ne može nadići utjecaj guna materijalne prirode. Što znači da je besmisleno da na umjetan način pokušava djelovati na razini na kojoj nije, već je puno konstruktivnije i kvalitetnije da sve svoje prirodne afinitete, sklonosti i predispozicije čini kao akt nesebičnog služenja. Dakle, rekli smo da postoje više razina djelovanja bez vezanosti. Prva razina je da jednostavno djelujemo iz dužnosti, zatim druga razina je da postupno napustimo vezanost i za sam rad koji djelujemo, koji činimo i za plodove tog rada. I opisano je nekoliko načina na koje to možemo učiniti i danas ćemo malo još više govoriti o tome. Jedan od načina je da dio naših uobičajenih aktivnosti činimo postupno kao akt povezivanja s Bogom, da osvijestimo da sposobnosti koje imamo, talente, inteligencija, konačnici i sama životna energija dolaze od Boga i da na taj način pokušamo to povezati s Bogom. Zatim možemo razmišljati i polako osještavati da ta aktivnost kojom održavam svoju egzistenciju je ne samo aktivnost kojom održavam postojanje, već ja sam također dijelić Boga i u tom smislu je na neki način prirodno da pokušavam djelovati postupno kao sluga Boga. I na nekoj višoj razini ćemo početi osjećati privrženost i ljubav prema Bogu. Ali također je važno, dok ne dođe do te razine, da možda dio plodova svog rada usmjerimo na neke humanitarne aktivnosti. Ako smo na višoj razini svjesnosti, duhovnoj razini svjesnosti, imamo povjerenje u duhovno znanje, u propagiranje duhovnog znanja, onda dio svojih prihoda možemo odvojiti za
podržavanje propagiranja duhovnog znanja ili u konačnici za vlastito duhovno obrazovanje. U smislu da si kupimo knjigu duhovnu ili da odemo na retreat, festival i na taj način zapravo dio svojih prihoda investiramo za vlastiti duhovni rast. I u konačnici kada dođemo do razine ljubavi prema Bogu, kada postajemo svjesni da je sve zapravo što nas okružuje očitovanje božanske moći, tada razvijemo sposobnost ili vještinu ili umijeće življenja, kako živjeti u potpunoj jogi s Bogom. I to se zove zapravo karma yoga koja postaje bhakti yoga. Jer bhakti yoga nije neaktivnost, karma yoga je aktivnost, bhakti yoga nije neaktivnost, već je bhakti yoga aktivnost, raznolike aktivnosti u potpunoj ljubavi i predanosti prema Bogu. Što zapravo nije tako teško. Može izgledati, ali zapravo nije. E sad, Krišna kaže Arjuni da postoje načela za reguliranje vezanosti, odbojnosti osjetila prema predmetima osjetila. Osoba ne bi trebala podleći takvoj vezanosti i odbojnosti, jer one su kamene ispoticanja na putu samospoznaje. Osobe svjesne Boga prirodno nisu sklone materijalnom zadovoljenju osjetila. Ali oni koji nemaju takvu svjesnost trebaju slijediti pravila i propise razotkrivenih spisa u, to je točka, ali ja dodajem, u zadovoljenju osjetila. Neograničeno osjetilno uživanje uzrok je materijalnog zatočeništva, no onaj tko slijedi pravila i propise razotkrivenih spisa ne biva zapleten vezanošću i odbojnošću prema predmetima osjetila. Na primjer, seksualno uživanje je potreba uvjetovane duše i dopušteno je u okviru bračne veze. Spisi zabranjuju muškarcu da održava seksualne odnose s bilo kojom ženom osim s vlastitom suprugom i obrnuto. Sve druge žene treba smatrati majkama, ali unatoč takvim naredbama, muškarac ima sklonost k održavanju seksualne odnose s drugim ženama. Takve sklonosti treba obuzdati, inače će biti kamen spoticanja na putu samospoznaje. Sve dok imamo materijalno tijelo, dopušteno je zadovoljavati njegove potrebe, ali po pravilima i propisima. Ipak, ne bismo se trebali oslanjati na takva dopuštenja. Pravila i propise moramo slijediti bez vezanosti, jer nas osjetilno uživanje po propisima također može zavesti na stranputicu. Znači, čak i kad je osjetilno zadovoljstvo regulirano pravilima i propisima, ovdje objašnjam vas, zapravo može zavesti u iluziju materijalnog postojanja. Jer cijela ideja zapravo duhovnog znanja je transcendirati tjelesnu koncepciju života. Što znači tjelesna koncepcija života? Jer ponekad to je ono, sveta krava postojanja prosječnog čovjeka. Nemoj mi uskratiti ništa. Ništa mi nemoj uskratiti. Recimo, primjer koji sam baš jučer sam, čini mi se, raspravljao na tu temu s Ana Marijom, koja je ona zapravo inicirala super poanta. Znači, imamo striktne mjere cijepljenja i ne znam čega sve ne u današnje vrijeme da zaštitimo zdravlje čovjeka, ali u isto vrijeme masovne klaonice, cigarete, alkohol, to kao ne ubija čovjeka. Protiv tog ne treba nikakve restrikcije, ali protiv COVID-a moramo imati striktne restrikcije. To pokazuje zapravo koliko je prosječan čovjek, prosječno uvjetovano živo biće vezano za osjetilnu ugodu i pristaće na sve, samo da mi neko ne uzme svetu kravu osjetilnog uživanja. I to je zapravo veliki problem s kojim se susrećemo u današnjem svijetu. Naravno, prosječan čovjek ne razmišlja niti može povezati što je tu problematično. Jer kada smo identificirani sa tjelesnim identitetom, smisao života je osigurati što veću količinu osjetilnog uživanja. To je svrha postojanja, to je cilj ostvarenja svih nastojanja itd. itd. Zašto? Jer zamjenjujemo suštinsku potrebu duše za zadovoljstvom
koje se stvari jedino na razini, na duhovnoj razini, duhovnoj platformi, i ta platforma se naziva Ananda Maja, što znači narastajuće sreće i zadovoljstvo koje dolazi od razmjene ljubavi živog bića s Bogom. U nedostatku tog, Igor, distrakcija mi je ovo. Šaljem tvoje predavanje da ti slušaš. Dobro, distrakcija mi je. Jer si mi skroz ovako prost. Dakle, ta razina transcendentalne sreće ili stvarnog zadovoljstva koje živo biće može i ostvariti i čemu je predodređeno, je nemoguće zadovoljiti na osjetilnoj razini. Međutim, zbog identiteta živog bića koje prihvaća tijelo kao svoj identitet, to je glavna svrha postojanja. A to onda generira sve individualne, društvene i globalno društvene probleme i izazove. Ali sve. Znači, svi problemi s kojima se društvo suočava i pokušava uporno te probleme riješiti materijalnim rješenjima, nažalost, ne mogu riješiti problem. I zato učitelji duhovne znanosti objašnjavaju ovu važnu poantu, da je početak ovladavanja materijalnom koncepcijom života reguliranje sklonosti ka uživanju, na način da postupno učimo kako zapravo sve povezati s Bogom. I pravila i propisi bhakti joge koji se nazivaju vaidhi bhakti uključuju upravo primjenu tih reguliranih aspekata života. Općenito u svijetu joge ili u filozofiji joge to sve je definirano kroz načela jame i nijame. Znači, reguliranje navika postojanja je regulirano kroz primjenu načela jame i nijame, zato što su ta načela zapravo namijenjena tome da nas uzdignu na razinu sattve. Budući da ste vi učitelji joge, onda Petra ti mi reci koja su načela jame, a Igor će mi reći načela nijame. Ili hoćete obrnuto? Ne, ja još nisam literaturu proučila. Još nisi apsolvirala svo gradivo. Igor će brzo konzultirati svog asistenta, brata Googla. Možeš. Možemo i onako, kako se to kaže, random, s brda s dola, ne mora biti redoslijedom. Znači, ja vam je prva ahimsa. Ahimsa. Nenasilje. Znači, imamo potrebu za jesti hranu. Ajde za početak nek to bude ahimsa hrana. Onda sljedeći korak je da tu hranu posvetimo Bogu. A onda još sljedeća razina je da tu hranu kuhamo s ljubavlju za Boga. Znači, posvećivanje Bogu ne mora biti s ljubavlju za Boga, može biti za mene, ali obavljam o ritualu zahvale. Dragi gospodine, hvala ti za ovu prekrasnu hranu koju si osigurao danas za mene. Dalje. Satya. Istinoljubivost. Dakle, pokušajmo biti istinoljubivi. Čak i ako, kada govorimo istinu, će se ljudi nekad raspast zbog toga, nažalost. Ja znam ponekad reći bijelu laž jer ne želim da se ljudi raspadnu kad nešto kažem. Dalje. Asteja, ne krađa. Kako? Asteja, Dobro. ne krađa, ne otuđivanje, Asteja izbjegavanje. znači da ne samo da ne otuđujemo tuđe stvari, već da prestanemo željeti nešto što drugi imaju, a mi nemamo. U smislu, zašto on to ima, nemam ja. Dalje. Brahmacharya. Brahmacharya znači celibat. Celibat znači da, dakle, to ne znači da ljudi koji žive obiteljski život, da su skraćeni za seksualno zadovoljstvo, već kao što smo ovdje pročitali, treba biti regulirano brakom. Ili trajnom vezom, možda ne formalizirano brakom, nekad ljudi ne formaliziraju vezu brakom, ali su posvećeni toj vezi trajno. Dalje. Dakle, izbjegavanje promiskuitetnog života. Dalje. Da, utočište u Brahmanu, da je ponašanje koje vodi Brahmanu. Da. To znači razvijanje duhovnog znanja u biti. Brahmacharya, A biti parigraha. utemeljeno. A
aparigraha. Neposesivnost, nenagomilavanje stvari. To znači da, kao što smo čitali u 12. poglavlju, ne znam. Bhakta nema osjećaj vlasništva. Čak i ono što koristi, koristi kao resurse koji su zapravo Krišni resursi, a on ih koristi u službu za Krišnu. Dalje? I sad imamo, to je bilo to od ovih, idu sad nijame. Ok, idemo nijame, ovo su bile jame. Sauća, čistoća. Dakle, čistoća unutarnje i vanjska. Sauća, čistoća unutarnje i vanjska. Vanjska čistoća znači održavanje higijene tijela svakodnevnim tuširanjem po mogućnosti i nakon velike nužde, po ljeti po mogućnosti dva puta ili tri čak brahmane. Održavanje čiste odjeće, dakle, to znači vrlina, održavanje prostora u kojem živimo i koji koristimo u vrlini. Dalje? Druga je santoša. Santoša znači zadovoljstvo. To znači da smo, to je u konačnici strogost uma. Bhagavad Gita, 17. poglavlje, imamo strogosti tijela, strogosti uma, jedna od strogosti uma je zadovoljstvo. Zadovoljstvo je moguće kada shvaćamo da sve što se događa u našem životu je u konačnici za naše dobro. Čak i one stvari koje nam se ne sviđaju. To znači da prihvaćamo život, ne opiremo se životnim situacijama, već ih prihvaćamo, shvaćajući da u konačnici, sve što nam se događa u životu je reakcija na naše djelovanje. U ovom životu ili u prošlosti. I taj začarani krug uzročnog posljedičnog djelovanja je moguće nadići kada prihvatimo odgovornost i damo najbolje od sebe, ne zamjerati, ne osuđivati, ne optuživati, ne jadikovati, već dati ono što možemo u pokušaju da služimo Boga. Postoji primjer Kolaveća Šridara, velikog bhakte Čaitanje Mahaprabhua, koji je bio užasno siromašan. Dakle, on je živio od proizvoda banane. Prodao je plod banane i od lišća je radio razne čašice. I to je bilo užasno jeftino. Međutim, Čaitanje Mahaprabhu bi svaki dan dolazio i spuštao bi mu cijenu. S tim da je Kolaveća Šridar običavao pola svog prihoda potrošiti za služenje brahmana i obožavanje majke Gange. Ali Čaitanje Mahaprabhu bi dolazio i rekao, kako me guliš kožu, ovo je preskupo, ne možeš mi tako to skupo prodati. I stalo bi mu spuštao cijenu i Kolaveća je jednostavno prihvaćao tu vrstu razmjene. I cijele noći bi pjevao Krišna ime, Kirtan. I nekad se susjedi misli, ovaj čovjek je toliko jadan, očajan i gladan, da cijelu noć tuli iz očaja. Ali ne, Kolaveća Šridar je prihvatio svoju poziciju i jednog dana ga je Čaitanja pozvao. Čaitanja Mahaprabhu je demonstrirao svoju Mahaprakash Lilu, to je posebna vrsta zabave gdje je Čaitanja demonstrirao svoju božanskost, možemo tako reći, i iz svog tijela je manifestirao različite vrste inkarnacija Krišne. I traži bhakte da sve svoje pratioce, koju želju želiš da ti ispunim? I onda je zvao, dovedite mi Kolaveću. I došao je Kolaveća Šridar. I Čaitanja mu je pokazao svoja obilja i pitao što želiš. I Kolaveća rekao, želim iz života u život biti tvoj prodavač banana. Znači, oni mogu tražiti palaču, vilu, blago, ne znam što sve ne, ali ne, on je želio tu vrstu duhovne razmjene. I naravno da ta vrsta svjesnosti je potpuno duhovna svjesnost i to nije moguće, to je jako teško razumjeti, kamo li oponašati, ali je to primjer koji pokazuje kako razmišlja i osjeća osoba koja je duhovno utemeljena. Dakle, ona prihvaća svoju situaciju i svoje situacije daje najbolje u službi nesebičnosti ili nesebične službe za Boga. Dalje? Tapas. Tapas znači strogost. Biti spreman za malo strogosti. Strogost
rekli smo da postoji strogost govora, strogost tijela, strogost govora i strogost uma. Strogost tijela je celibat, zatim strogost tijela je jesti hranu koja je ponuđena Bogu, strogost tijela je ukazivati poštovanje starijima i božanskoj osobi, dakle ne ono bahatice, nego poštovanje prema starijima, roditeljima i tako dalje. Strogost govora je govoriti istinite riječi, po mogućnosti na ugodan način, za svače dobro, i to riječi koje su temeljene na duhovnoj istini. I strogost uma je, dakle, vladanost umom, zadovoljstvo, i to je to koliko se sjećam. Može dalje? Svadjaja. Svadjaja znači? Učenje o sebi, proučavanje sebi. Proučavanje duhovne literature. Kažem ti, još nisam uzela knjigu u ruke. Okej. Dakle, redovno, znači ne samo srijedom, već na nekoj redovnoj bazi se izlagati duhovnom znanju koje dolazi iz vjerodostojnog duhovnog izvora. Bhagavad Gita, ovisi koja je tradicija, to se odnosi na bilo koju tradiciju. I na kraju imamo Ishvara Pranidhana, tako? Da. To znači da nam je glavna ambicija u životu stremljenje ka povezivanju s Bogom. I ta načela su zapravo namijenjena tome da živimo u satvi i da postupno reguliramo navike jedinja, spavanja, branjenja i razmnožavanja. Jer na taj način postupno ovladanost, kako ovdje rečeno, reguliranje vezanosti i odbojnosti osjetila prema predmetima osjetila se događa, jer je to nužno da bismo mogli biti dharana, usredotočeni na duhovne teme, i dhyana, meditirati na naš odnos s Bogom, kako bismo dostigli samadhi u konačnici. E sad, ono što je vrlo važan dio, Arjuna postavlja jako važno pitanje, zapravo ima još jedan tekst. Mnogo je bolje nesavršeno obavljati svoje propisane dužnosti, nego savršeno obavljati tuđu dužnost. Uništenje prilikom izvršavanja vlastite dužnosti bolje je od obavljanja tuđih dužnosti, jer je opasno slijediti tuđi put. Dakle, individualnost. A što znači to tuđi put? To znači da recimo... Taktično. Recimo, ti vidiš, ne znam, Bhaktiananda Tirtha Svamija koji putuje po otocima i radi Harinam, Sankirtan, i razmišljaš, ja to želim. Isto, ja isto idem tako. A recimo imaš obitelj ili nešto, onda zanemariš svoje obiteljske dužnosti. Ili, čak i nemaš obitelj, ali imaš, jednostavno tvoja svjesnost nije na toj razini, nego je, tebi se to sviđa i onda ti to neki način, lijepo je da ti se sviđa, ali ti to izgovor od preuzimanja odgovornosti vlastitog života. Razumiješ? O tome se radi. To je recimo jedan primjer. Ili, ne znam, evo sad je ovdje bio Vaikuntha Murti koji obavlja službu predsjednika hrama i on to obavlja i neko se ključio, a ne, to bi ja bolje. Ja, ne, nije, on to ne radi dobro, ja bi to bolje. I onda radim na tome da njega maknem da bih ja to radio, zato što ja mislim da bi bolje. Ali to tako ne funkcionira. To jednostavno nije dobro. Dakle, mi imamo prirodne afinitete i sklonosti i imamo specifične životne situacije. Kurma Brahmana je sreo Chaitanya Mahaprabhua i htio je s njim na turneju po Indiji. I Chaitanya Mahaprabhu rekao, ne, ostani tu, doma, tu gdje jesi i tu primijeni načela Bhakti Yoga. I postani učitelj svoje obitelji, sela, grada ili što god već. To znači to. I to zapravo nije lako razumjeti, ali nije ni tako teško, jer jednostavno imamo prirodne afinitete. Evo, to je, ne znam, roditelj ste i zaključite, wow, Bhakti Yoga je super,
i zanemarite roditeljske dužnosti ili bračne dužnosti i tako dalje, i samo ja sad isto želim oponašati, ne znam, ovog sadhua koji živi u Vrindavanu ili nešto. To nema smisla. To znači to. Dakle, bolje je biti uništen obavljajući svoju dužnost, nego pokušati oponašati tuđu dužnost. To kaže Krišna. Ali ovo je specifično za Arjunu, jer Arjuna želi postati asketa. I Krišna mu kaže ne. Bolje pogini na bojnom polju Kurukšetre, nego da postaneš asketa. Razumiješ? Jer je važan kontekst u kojem je to izgovoreno, jer onda ga lako možeš povezati sa sobom. Dakle, Arjuna je dio kraljevskog staleža, on je oženjen čovjek, ima djecu, ima odgovornost političku, ima odgovornost moralnu, ima puno odgovornosti, i u konačnici od njega se očekuje da preuzme odgovornost dobivanja ovog rata. On je ključni igrač, ali on bi bio malo asketa. I onda mu Krišna kaže ne, nikako. Bolje da pogineš, znači, na bojnom polju, nego da odeš u šumu i ono, prakticiraš askezu u ime mira i ljubavi u svijetu. Za njega to vrijedi. E, i sad postoji jedan veliki izazov, a to je da čak i kada postanemo upućeni u knjige znanja, kada postanemo upućeni o tome što su zapravo duhovna načela, duhovne vrijednosti i kako je najispravnije djelovati, postoji izazov da, koji je u kršćanskoj terminologiji definiran onom sintagmom um želi, ali tijelo je slabo. I Arjuna postavlja pitanje. O potomče Vrišnja, što nagoni čovjeka da čini griješno djela čak i protiv svoje volje, kao da je na to prisiljen? Imate to iskustvo? Jednostavno znate, ovo je... Svaki dan! Ovo je krivo, ali jednostavno. A dobro, pa ne svaki dan. Ne, svaki dan. Znači, imamo takve izazove u životu. I... postoji olakotna okolnost i postoji nešto što je, nažalost, dio paketa aranžmana koji je neizbježan. E, vidjet ćemo što Krišna kaže. Prabhupada komentira kao: sastavni dijelić svevišnjeg živo je biće izvorno duhovno, čisto i nedirnuto materijalnim nečistoćama. Stoga po prirodi nije podložno grijesima materijalnog svijeta. Ali u dodiru s materijalnom prirodom, bez oklijevanja, čini razna griješna djela, ponekad čak i protiv svoje volje. Pitanje koje Arjuna postavlja Krišni veoma je važno, jer se odnosi na izopačenu prirodu živog bića. Premda živo biće kad kada ne želi djelovati griješno, biva na to prisiljeno. Međutim, na toga ne nagoni nad duša koja se nalazi u njegovom srcu, već nešto drugo. Što će gospodin objasniti u sljedećem tekstu. Imate ideju? Neki od vas znate o čemu se radi. Možu ta grešna neprijatelja. Evo, Igor se sjeća. Svevišnja božanska osoba reče, to je samo požuda. Znači, Krišna to naziva samo požuda. O Arjuna, koja nastaje zbog dodira s materijalnom gunom strasti i kasnije se preobražava u srdžbu. Ona je sveprostirući griješni neprijatelj ovog svijeta. Tko ovo razumije? Riješ je jako važno. Ja razumijem, a šta mi vrijedi? Vrijedi ti, sad ćeš vidjeti. Sad ćeš vidjeti zašto ti vrijedi. Kada živo biće dođe u dodir s materijalnim svijetom, njegova vječna ljubav prema Krišni u dodiru s gunom strasti preobražava se u požudu. Požuda se ne odnosi isključivo i jedino samo na seksualnu požudu. Požuda se odnosi na svaku želju, žudnju da sebi ugađamo. Ja sam se prenajao danas. Znači, to je jednostavno tako. Ako je prasadan, ok, olakotne okolnosti. Ono što je važno razumjeti, da
Nažalost, u nedostatku duhovnog znanja, ta potreba za zadovoljstvom je toliko snažna da se ona očituje u pervertnom obliku. Znači, zadovoljstvo je sastavni dio našeg postojanja. Sat, čit, ananda. Dakle, kao što ne želimo umrijeti, odnosno prestati postojati, kao što bi željeli da nas se tretira kao sveznadara i da nas se poštuje kao neko ko sve zna o svemu, jednako tako potreba za zadovoljstvom je tu prisutna. Sat, čit, ananda. Dakle, ananda je sastavni dio našeg postojanja. U nedostatku duhovnog znanja, mi smo jednostavno prisiljeni to zadovoljstvo pokušati ostvariti kroz osjetimo uvodu. I svaki pokušaj da nađemo sreću i zadovoljstvo u interakciji osjetila s predmetima osjetilnog opažanja se naziva požuda. Znači, svaki put kad mi sebe stavimo u centar, ne, da meni bude dobro, da ja budem sretan, da ja uživam, da meni ovo, da meni ono, to sve požuda. I ona nastaje zbog potpuno tjelesne identifikacije. I, nažalost, mi smo toliko puno puta doživjeli iskustvo da koliko god mi nešto željeli, koliko god se trudili i iskontrolirali, stvari ne ispadnu onako kako želimo. Što znači da mi nemamo kontrolu. Količina sreće i nesreće je u svačem životu već zadana kategorija. Znači, to je nešto što smo definirali djelatnostima u prošlom životu. Koliko god se trudili naći zadovoljstvo, mi ćemo dobiti upravo onoliko koliko je potrebno. I drugi fenomen je... A to je na materijalnom nivou? Ako što ba krenje... Ovako, o tome i govorimo. Na duhovnom nivou nema požude, nema problema više. Nema situacije u kojoj si prisiljen raditi nešto što znaš da nije dobro. Dakle, mi upravo o tome govorimo. To je Arjunino pitanje i Krišna tako odgovara, Prabhupada objašnjava. Ono što je važno razumjeti da, ili podsjetiti se da svi imamo iskustvo, da za svako zadovoljstvo je, u svako zadovoljstvo je prisutna neka količina neke boli i patnje. Evo recimo, ja sam prošlu nedjelju bio sa malom grupicom bhakta na Mrežnici i bilo je super i uživao sam. I onda sam skužio da mi je vruće i da sam izgorio. Izgorio sam. Ne znam kako. Jer se kupam s majicom i sa kapom. Jer tu najviše izgorim. I bio sam u hladu cijelo vrijeme, ali sam izgorio. Znači, imate neko zadovoljstvo, ali imate i neku količinu bole. E sad, što čini razliku u pogledu na život i svijet? Neko ko je na duhovnom putu, aha, okej, okay, pa da, to je tako, i ništa, idem dalje. Ali neko ko nije na duhovnom putu, joj, pa opet sam izgorio, pa to ću sad peći, pa joj, čim ću se namakati, pa zašto se nisam, a zašto ovo, a zašto? 100 miliona stvari koje se događaju u našoj glavi i tako oko svake sitnice koja se događa. Dakle, duhovna osoba svača da je to jednostavno dio. Čak i kad te gune materijalne prirode ponesu da se izložiš tamo, aha, idem sad ono, naći neku sreću za sebe, i kad ti se dogodi nesreća, to te ne uznemirava previše. Jer znaš, aha, samo je podsjetim, aha, da, ok, hvala, ups, da, sve, ok, to tako treba biti, nikako drugačije, ovaj svijet tako funkcionira. To su važne stvari. Što dalje kaže Prabhupada? Drugim riječima, osjećaj ljubavi prema Bogu preobražava se u požudu kao što se mlijeko u dodiru s kiselim tamarindom preobražava u jogurt. Nezadovoljena požuda pretvara se u srdžbu. Srdžba se pretvara u iluziju, a iluzija produžava materijalno postojanje. Dakle, dok god smo vezani za to, nije problem, Igor, u tome što mi u dodiru sa gunama materijalne prirode jednostavno imamo potrebu zadovoljiti svoje želje. Problem je kada smo vezani da te želje moramo ispuniti na taj način i kad se to ne ostvari, mi postajemo frustrirani i puni srdžbe i ljutnje. I to onda eskalira kao grubi govor, kao agresivno ponašanje, kao fizičko nasilje. To
To su sve oblici srđbe. I srđba nas stavlja u totalnu iluziju, iluzija nas drži u materijalnom postojanju. I nerijetko se događa da se degradiramo u niže oblike života, koji su još opasniji i traumatičniji od ljudskog oblika života. To je veliki problem za dušu. Zato je požuda najveći neprijatelj živoga bića. Samo zbog požude čisto živo biće ostaje zatočeno u materijalnom svijetu. Srdžba je plod gune neznanja. Ta se guna očituje kao srdžba i druge odlike koje iz nje nastaje. Stoga, ako se guna strasti, umjesto da se degradira u gunu neznanja, uzdigne do gune vrline, propisanim načinom življenja i djelovanja, osoba može, zahvaljujući duhovnoj privrženosti, biti spašena od degradacije uzrokovane srdžbom. Svevišnja božanska osoba se ekspandirala u mnogo živih bića radi svog duhovnog blaženstva, koje se vječno povećava, a živa su bića djelići tog duhovnog blaženstva. Ona također imaju djelomičnu neovisnost, ali zbog njene zloupotrebe, kada se stav služenja preobrazi u sklonost ka osjetilnom uživanju, podliježu utjecaju požude. Vrlo je zapravo jednostavno za razumjeti, zar ne? Puno je teže primijeniti, ali stvar je o tome da u ovom svijetu funkcioniraju gune materne prirode. I zato da bismo uspjeli što duže i što češće biti van utjecaja gune strasti, koja onda naravno potiče i gunu neznanja, važno je primjenjivati načela satve ili veline. Izuzetno važno. Načela satve nas postupno uzdižu na višu razinu postojanja, gdje strast i neznanje nemaju više tako snažan utjecaj na nas. U protivnom smo izgubljeni, nažalost. I koliko god izgledalo da je nefer, da je ovako ili onako, da postoji puno objektivnih uzroka tih određenih situacija, ali nažalost mi smo izvorni uzrok tog. Jer u ranjem komentaru Prabhupad navodi, ne navodi nas nad duša na to, nego naš um koji je vezan za identitet uživatelja i kontrolora. Čim prihvatimo raspoloženje služenja, automatski se neutralizira požuda. Automatski. Jer ovdje je to objašnjeno, da živo biće prirodno dio tog duhovnog blaženstva. Ona također ima i neovisnost, ali zbog zlouporabe te neovisnosti se stav služenja preobražava u stav uživatelja. I zato u procesu bhakti joge postoji taj dio, ponavljam, koji se naziva vaidhi bhakti, gdje na temelju spisa i upute duhovnog učitelja praktikant postupno regulira svoje navike jedenja, spavanja, branja i razmnožavanja i biva treniran djelovati kao sluga. I kada nađe zadovoljstvo u tome, kao što to lijepo opisano u Chaturshloki 10. poglavlje Bhagavad Gita, Machita Madgata Prana Bodhayanta Paraspara Katayanta Shichamamityam Tushantica Aramantica. Moji čisti bhakte uvijek misle na mene i potpuno posvećuju svoje živote služenju mene, uvijek prosvjetuju jedni druge i razgovaraju meni i o meni i u tome nalaze veliko zadovoljstvo i blaženstvo. Prabhupada se objašnjava i kaže ovako u komentaru. U početnom stadiju predanog služenja bhakte uživaju u transcendentalnom zadovoljstvu koje potječe od same službe. Dakle, od akta nesebičnog služenja. A u zrelom se stadiju potpuno utemeljene ljubavi prema Bogu. Kada se utemelje na tom transcendentalnom položaju, mogu uživati u najvišem savršenstvu koje gospodin očituje u svom prebivalištu. Gospodin Četanja uspoređuje transcendentalno predano služenje sa sjenjem sjemena. I sad je objašnjeno da na toj zreloj razini
sama ideja o duhovnom svijetu i Krišnim prekrasnim zabavom u duhovnom svijetu je dovoljan da bhakta osjeća zadovoljstvo. Samo razmišljanjem on osjeća zadovoljstvo, sjećanjem on osjeća zadovoljstvo. Jer je njegova priroda već postala transformirana. Jedan radikalan primjer koji pokazuje koja razlika između stava služenja i stava uživanja je demonstrirao Prabhupadin duhovni učitelj Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur kad je bio dječak star svega 11 godina. Čini mi se 11 ili mlađi. Njegov otac je pripremio mango koje je želio ponuditi Krišni. I dječak Bhaktisiddhanta je vidio taj mango, uzeo i pojao mango. I Bhaktisiddhanta Thakur je vidio da jede mango i rekao: o, ali to sam želio ponuditi Krišni. I od tog dana Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur više nikad nije kušao mango. Čisto da razumijete što to znači, to vam je kao kod nas višnje, jabuke, svud rastu, to voće. I prefino je, međutim on nikad više do kraja života nije kušao mango. Dijete od 11 godina, koliko Marko, 10, sad će 11. Da, 10, sad će 11. Da. Znači on je imao tu spoznaju već. Da. Koju mi naziramo sad. Da. Ali to je demonstracija da netko ne želi zapravo okupirati poziciju uživatelja. Nego da želi biti sluga. Naravno, to je vrlo uzvišen primjer koji ne možemo i ne trebamo pokušati oponašati, ali možemo naučiti iz tog principa što znači zapravo stav služenja. Da se vratimo na našu temu. Gospodin je stvorio materijalni svijet kako bi živim bićima omogućio da zadovolje požudne sklonosti. Kada nakon dugotrajnih požudnih djelatnosti postanu zbunjena, živa se bića počinju raspitivati o svom pravom položaju. To raspitivanje predstavlja početak Vedanta sutre u kojoj je rečeno Tatva Brahma Jigyasa, što znači sada je vrijeme da se raspitujemo apsolutno. Što to znači sada? Sada je, uvijek sada. To znači uvijek sada i to znači sada u ljudskom tijelu. Jer je trebamo se raspitivati o Svevišnjem. Svevišnji je definiran u Šrimad Bhagavatamu kao Janmadi Asya Yato Vajat Itatasha, što znači podrijetlo je svega vrhovni Brahman. Stoga je podrijetlo požude također Svevišnji. Međutim, ako se požuda preobrazi ljubav prema Bogu ili svjesnost Krišne, drugim riječima, ako sve želimo za Krišnu, evo, jako jednostavna definicija, što znači ljubav prema Bogu? Da sve želimo za Krišnu. Evo, recimo, kad si roditelj, sve želiš za djecu. Ono, djeca su ti fokus i najbolje želiš za djecu. Da? I dakle, mi to imamo već u sebi. I samo to sad trebamo smjeriti na Boga. Da ono, sve što poželimo za sebe, prvo poželimo za Boga. Ne znam, želim fini kolač. Želim napraviti fini kolač za Krišnu. Nekad mi ljudi kažu, ne da mi se kuhati za sebe. Ja kažem ni meni, ali kuhaj za Krišnu. Skuhaj za Krišnu i onda pojedeš i ti. Jer nekad stvarno ono, čovjek, posebno ako nema obitelj, nego živi sam, nije motiviran svaki dan se kuhati nešto. Iako bi bilo dobro. Ali to je skroz prihvatljivo i razumljivo. Ali, ako svaki dan nešto ponudimo Krišni, onda možemo biti motivirani. Recimo, padne vam na pamet, vam dođe, želim sladoled. Ali, s vremenom možemo naučiti poželjeti prvo za Krišnu nešto. I kada ponudimo Krišni, nama je ostavljena mogućnost da to isto konzumiramo. Kao prasada. Prasada znači milost, ostacija, milosti gospodina. Možeš dati neki drugi primjer koji nije vezan za hranu? Mogu. Okay. Odjeća, nakit, izlet, što god. Želiš Krišnu odvesni izlet.
mislim jednostavno, pa mislim i meni, ali otprilike gledam za ljude. Kaj to znači? Meni se hoće, a sad će to Krišni, kao, može sad Krišna isto to hoće, možda on to neće. Ne, radi se zapravo, radi se o svjesnosti, ne nužno i o fizičkom aktu, već se radi o svjesnosti primarno. Jer ako ti, Nadarač što jako lijepo kaže, decentralizacija. Ako ti staviš sebe van centra i staviš Krišnu u centar, onda ti je prirodno da razmišljaš o Krišnu. Skroz ti je prirodno. Naravno, potrebno je vrijeme, jer to ne možemo umjetno oponašati, već to treba postati prirodna stvar našeg povezivanja s Krišnom i osjećaja njegove prisutnosti u našem životu na različite načine. I kad to želiš, polako ti se Krišna razotkriva. Kroz najbanalnije životne situacije. Ali stvarno najbanalnije životne situacije. Meni je jedna od naj... ali to je svakodnevno, nekad čak i 2-3 puta na dnevno. Što zbog pre-multitasking aktivnosti, što zbog već i pozamašne životne dobi u ovom tijelu. Pola stoljeća u jednom tijelu, wow. Ja često zaboravljam stvari. I tako, evo danas, koji to spas zapravo. Znači imali smo jako komplicirano kuhanje, umjesto uobičajenih 30 kg povrća koje obradimo za ručak, danas smo jedno 65 obradili, jedno smo kasnili i ja moram osigurati da drugi ne zaborave što imaju. I dolazim na jednu lokaciju Hamad Bikrov gdje svaki dan vozim dostava, ali tamo imamo, sada da svaki dan vozimo, imamo trajne IKEA posudice. I ja ostavim sva dva ručka i spuštam se dolje i vozim i slučajno pogledam, slučajno, nad dušem i kao posljedice zovem uza, Andreja, nemoj ti jest, stani. Zaboravio sam vam ostaviti kao posljedice. Jer da to nisam napravio, nekom drugom morao bi kemijat kome da dam sad te posljedice, to su njihove posljedice s kojima oni jedu i nije okej da to dajem nekom drugom. Okej, ljudi bi prihvatili, ali iz perspektive profesionalnosti i svega ostalog je puno bolje ovako. Ali ja sam to mogao skužiti negdje, ne znam, u Novom Zagrebu ili gdje god već i što bi sad s tim, ovako sam ne ja skužio nego me je Krišna, ups, podsjetio. I moja prirodna reakcija, hvala ti Krišna. Dakle, ja na taj način, netko može reći da, to si se ti sam sjetio. Ne. To je Krišna daje sjećanje, znanje, zaborav i takvih iskustva imam milion svakodnevno, tako govorim. Ne zato što sam se ja super pametan sjetio, nego zato što me čovjek podsjetio. Čovjek Bog. I niz takvih situacija kroz koje mi počinimo primjećivati, kroz neke interakcije s ljudima, neko nam nešto kaže, sretnemo neku osobu, vidimo neku situaciju i prepoznajemo Krišninu intervenciju, Krišninu prisutnost u toj situaciji. I tu počinje taj slatki odnos privrženosti, zahvalnosti, dirnutosti, gdje se dozvoljavamo biti ganuti zapravo tim iskustvima i na taj način to postupno postaje skroz prirodna stvar. Ali skroz. Dakle, nije stvar samo u fizičkom aktu, nego u svjesnosti s kojom nešto činimo. Prabhupada objašnjava. Drugim riječima, da. Ako sve želimo za Krišnu, onda se i požuda i srđba mogu produhoviti. Hanuman, veliki sluga gospodina Rame, očitovao je srđbu spalivši Ravan zlatni grad. Ali je time postao gospodina najveći bakta. Bhagavad Gita gospodin potiče Arjunu da za gospodina zadovoljstvo očituje svoju srđbu prema neprijatelju. Tako požuda i srđba kada se koriste u svjesnosti Boga, postoje naši prijatelji umjesto neprijatelja. Jer nekad je neko kšatrija, pa ima osjećaj za pravdu, pravednost, ljuti se kad je nepravda i tako dalje. Međutim, jako je važno da
vidimo u kojoj smo poziciji, da li u nekoj poziciji je bolje djelovati ovako ili onako. I na taj način zapravo možemo čak i ljutnju, kao što je ovdje rečeno, i požudu uključiti u službu za. Da, to treba prvo imati svjesnost. Da. Znanje, kaj je dobro, pa onda se ljutje kad je neka loša. E sad ide objašnjenje. Kao što je vatra prekrivena dimom, ogledalo prašinom, a zametak maternicom, tako je živo biće u različitoj mjeri prekriveno požudom. Znači, dok god se nalazimo u materijalnom tijelu, u nekoj mjeri postoji prekriveno spovjedno. Sad odgovor na tvoje pitanje, konačno. Bez obzira na to, ako osvijestimo ovo i imamo namjeru, pozitivnu namjeru, dobru namjeru dobrog djelovanja, ta dobra namjera će pročistiti zapravo nečistoću koja nastaje zbog dodira s gunom strasti i pretvara se u požudu. Razumiješ? Ne možda odmah, ne možda jako brzo, ali hoće. I zato je važno da budemo jako iskreni i ponizni, naravno. Postoje tri stupnja prekrivenosti živog bića. Njegova čista svjesnost pomračena je prekrivačem požude koja se različito očituje poput dima u vatri, prašine na ogledalu i maternice oko zametka. Kada se požuda uspoređuje s dimom, može se u izvjesnoj mjeri opaziti vatra žive iskre. Drugim riječima, kada živo biće u izvjesnoj mjeri očituje svoju svjesnost Krišne, može se usporediti s vatrom prekrivenom dimom. Tamo gdje ima dima, ima i vatre. Ali vatra se u početnom stadiju ne vidi. Taj se stadij uspoređuje s početnim stadijem svjesnosti Krišne. Prašan na ogledalu odnosi se na proces čišćenja ogledala uma brojnim duhovnim praksama. Najbolja praksa je pjevanje gospodinovih svetih imena Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama. Zametak prekriven maternicom je analogija koja slikovito opisuje bespomoćan položaj, jer je dijete u maternici tako bespomoćno da se ne može niti kretati. To stanje života može se usporediti sa stanjem drveća. Drvo je također živo biće, ali zbog velika očitovanja požude stavljeno u takvo stanje da je lišeno gotovo svake svjesnosti. Prekriveno ogledalo uspoređuje se s pticama i zvijerima, a vatra prekrivena dimom s ljudskim bićem. U ljudskom obliku života živo biće može oživjeti u izvjesnoj mjeri svjesnost Krišne i ako dalje napreduje može zapaliti vatru duhovnog života. Brižljivim raspirivanjem dima vatra se može raspaliti. Zato ljudski oblik života pruža živom biću priliku da se oslobodi zapletenosti materijalnog postojanja. U ljudskom obliku života može njegovati svjesnost Krišne pod stručnim vodstvom. Krišne pod stručnim vodstvom savladati neprijatelja požuda. I sad će biti objašnjeno na koji način zapravo požuda okupira strateška mjesta. Tako čista svjesnost mudrog živog bića prekriva njegov vječni neprijatelj u obliku požude koja se nikada ne može zadovoljiti i koja bukti kao vatra. Ovo smo puno puta pričali. Koju god količinu osjetilne ugode ispunili, ne može zadovoljiti tu potrebu. Jer je potreba duše duhovna, a osjetilna ugoda materijalna kategorija. Osjetila, um i inteligencija sjedište su požude. Kroz njih požuda prekriva pravo znanje živog bića i zbunjuje ga. Pravopad govori o strateškim mjestima koje je zaokupio neprijatelj. Najjače. Neprijatelj je zaposio razne strateške položaje u tijelu, u ljepom duši. Gospodin Krišna upućuje na ta mjesta kako bi onaj tko želi savladati neprijatelja znao gdje ga može naći. Um je središte svih djelatnosti osjetila i zato kada slušamo o predmetima osjetila, um obično postaje riznica svih zamisli o osjetilnom uživanju. Zbog toga se um i osjetila pretvaraju u skladište požude. Nakon toga inteligencija postaje glavno sjedište takvih požudnih sklonosti. Inteligencija je najbliži susjed duhovne duše. Požudna inteligencija navodi dušu da prihvati lažni ego i poistovjećuje se s materijom.
Tako se duša poistovjećuje s umom i osjetilima, odaje se uživanju u materijalnim osjetilima i pogrešno ga smatra pravom srećom. To pogrešno poistovjećivanje duhovne duše je veoma lijepo objašnjeno Šrimad Bhagavatam 10.84.13. Ljudsko biće koje poistovjećuje tijelo načinjeno od tri elementa s jastom, koje smatra proizvode tijela svojim rođacima, koje smatra rodnu zemlju vrijednom obožavanja i koja obilazi mjesta hodočašća samo da bi se okupao, a ne da bi na njima sreo ljude s transcendentalnim znanjem, nalikuje kravi ili madarci. Ups. Stoga Arjuna, najbolje Bharata, na samom početku, reguliranjem osjetila, obuzdaje taj veliki simbol grijeha, požudu, ubi tog uništavatelja znanja i samospoznaje. Reguliranjem osjetila. Dakle, vraćamo se jama i nijama opet. Zašto je to važno? E sad, naravno, da bi osoba bila uspješna u tome, mora biti jako, jako odlučna, jako inteligentna, duhovno obrazovana i imati već brahmanske sklonosti. U nedostatku toga, važno je, ponovo se sad vraćamo na temu ovog poglavlja, a to je prihvaćanje odgovornosti obavljanja svojih propisanih dužnosti. To je jedna stvar. Druga stvar, dobro društvo. Društvo ljudi koji su vladali tom umjetnošću, vladanje u umjetnosti. Dakle, na samom početku ubi tog neprijatelja. Gospodin je savjetao Arjuni da na samom početku regulira svoja osjetila kako bi mogao opuzdati najveće griješnog neprijatelja požudu, koja oništava želju za samospoznajom i znanje o jastvu. Gijana se odnosi na znanje o jastvu kao različito od nejastva, ili drugim riječima, na znanje da duhovna duša nije tijelo. Vigijana se odnosi na znanje o prirodnom položaju duhovne duše i njezinu odnosu s vrhovnom dušom. To je objašnjeno Šrimad Bhagavatam u 2.9.31. Požuda je samo iskrivljeni odraz ljubavi prema Bogu, koja je prirodna za svako živo biće. Ali ako se živo biće od samog početka obrazi u svjesnosti Krišne, ta se prirodna ljubav prema Bogu ne može preobraziti u požudu. Kada se ljubav prema Bogu preobrazi u požudu, veoma je teško vratiti se u normalno stanje. Unatoč tome, svjesnost Krišne toliko je moćna da čak i kasni početnik može razviti ljubav prema Bogu slijedeći propisana načela prednog služenja ili ljubavnog služenja. Tako, u bilo kom stadiju života, čim postane svjestan nužnosti obuzdavanja osjetila, može početi regulirati svoja osjetila u svjesnosti Krišne, predanom služenju Gospodina i preobraziti požudu ljubav prema Bogu, najvišu savršenu razinu ljudskog života. Ohrabrujuće. Posebno zato što u nedostatku tog iskustva mi se toliko poistovjećujemo sa umom i osjetilima da to smo mi. Moje misli, moje osjećaje, to sam ja. Ali ne sjećamo da duša, najprirodnije stanje duše je da osjeća ljubav za Krišnu. Znači, duša se uopće ne bavi sobom, u svom izvornom aspektu, nego jedino Krišnom. Znači, to je decentralizacija. I kada postupno naučimo vladati umom i osjetilima, onda počnemo prepoznavati koje benefite to nosi. Da to zapravo donosi slobodu. To je prvi simptom, sloboda. Sloboda je preduvjet za radost, za euforiju, za sreću, za sve ono najljepše. U nedostatku tog, mi se stalno borimo za neku sreću i zadovoljstvo, ali stalno su neke prepreke koje nas frustriraju, ljute, i zbog kojih postavimo bijesni i ludi. Potpuno pomračenje uma. Međutim, kada čovjek počne prakticirati vladanost umom i osjetilima, to znači da ne reagiramo na svaki osjetilni podražaj. I da ne reagiramo na svaku misao koju taj osjetilni podražaj pokreće.
već da malo budemo promatrač i malo budemo usredotočeni na ono, ja imam iskustvo recimo kako to funkcionira u vlastnom životu, ali ću vam ispričati primjer koji je meni jako, kako se to kaže, slikovit. Imao sam tu divnu priliku jako, jako puno puta putovati s mojim duhovnim učiteljem i služiti ga na razne načine i nerijetko kuhati za njega. I znam koji on ritam života ima. I stvarno čovjek je ono pita vata, više vata, ali i pita. I kad je gladan, onda je stvarno gladan. I masu puta mu ja donesem, nakon što je preskočio doručak i kasni ručak, je čovjek stvarno gladan, ali je čekanju hrane, on se začita i ja mu stavim hranu na stol, ništa, on je skroz ko da nema nikog. Toliko je usredotočen na to što radi, da uopće ne percipira ništa oko sebe. I tek kad je on apsolvirao to svoje, aha, to je hrana, a mogao bi sad jesti. To je jako zanimljiv fenomen. I jednom prilikom sam, nakon što 3 mjeseca nije jeo ništa slatko, zbog nekih ajurvedskih tretmana, sam dobio jedan slatkiš koji sam papri, koji svi jako vole. I njemu je jedan od omiljenih i onda sam mu htio staviti jedan i jedna moja kolegica, god sisterica, ne, on to jako voli, stavimo 3-4. Pa ne, čovjek nije jeo slatko, stavit ćemo, ne, on stavio 4 komada i on pojede i 3 ostane. I sljedeći dan mu stavimo ponovo i on ne pojede ni jedan. I kaže mi, znaš, ove slatkiši su jako fini. Ali za mene to je samo osjećaj mog života, skroz nepotrebno. Ali za tebe je okej, ti pojedi. Znači, nema tu da sam mora sad zbog nekog ili zbog nečeg uskraćivati tu hranu. Ali um takve osobe funkcionira na skroz drugačiji način. I nije fokus na to, nego fokus je na služenje Krišna, a to me ometa trenutno. To me jednostavno ometa. Previše senzacije za osjetila, nepotrebno skroz, ne, to ne. Dakle, na taj način se to događa, da mi postupno postanemo svjesni koliko je taj cilj dostizanja joge s Krišnom prekrasom, da nam to postane glavni prioritet. I osjećaji koji se razvijaju u ostvarenju tog cilja, postanu puno snažniji i dominantniji od ovih nekih drugih osjećaja, gdje je ta usredotočenost dara na fokus nas oplemenjuje sposobnošću da kontroliramo osjetila i podražaja osjetila, a također i misli koje ti koje nastaju iz tih podražaja. Jer kad niste usredotočeni, vama je sve okidač za neke procese. I stalno um vrti nešto. Žrvan koji ono, jel sad ovo, zašto ovo, a moram tamo, a ne tamo. Ono, skroz nešto. Nešto što je skroz ometanje. Ali ako smo zatočeni na nešto, onda to ometanje sa strane više ne doživljavamo kao prepreku. Nego, aha, nešto to, okej, okay, jasno. Tu su neki podražaji, nešto se događa, ali mi smo usredotočeni skroz. E sad, pretpostavljam da ljudi koji su oversensitive, ili kako se to kaže, preosjetljivi na zvuk, na miris, na nešto, da njima malo teže. Ali vjerujem da kada razvijemo tu privrženost prema Bogu i sposobnost usredotočenja, da onda čak i u tim okolnostima možemo puno lakše ne reagirati na osjetilne potražaje. Pratihara znači zapravo skratiti hranu osjetilnima. To znači u isto vrijeme kao kornjača uvući osjetilo, dakle distancirati se od interakcije sa objektima osjetilnog opaženja, ali još važnije, to znači biti usredotočen
na viši cilj. I za kraj, oprostite, danas je malo duže trajalo. Ovače na snažnih ruku, znajući da je transcendentalan prema materijalnom osjetilima, um i inteligenciji, transcendentalna osoba. Prema materijalnim osjetilima, umu i inteligenciji, osoba treba razboritom duhovnom inteligencijom, svjesnošću Krišne, obuzdati um i tako duhovnom snagom savladati tog nezasitnog neprijatelja poznatog kao požuda. Da. Može. Arjuna snažnih ruku. Znajući da je transcendentalno prema materijalnim osjetilima umu i inteligenciji, osoba ili duša, treba razboritom duhovnom inteligencijom, svjesnošću Krišne, obuzdati um i tako duhovnom snagom savladati tog nezasitnog neprijatelja poznatog kao požuda. Dakle, duhovnom snagom duhovnom snagom savladati tog nezasitnog neprijatelja. Na koji način inteligencija postaje razborita? Neki od vas ste sigurno to slušali na mojim predavanjima, pa bih vas volio pitati da li se sjećate. Pa ona postane razborita kada ju reduciramo duhovnom znanju. Tako je. Dakle, funkcija inteligencije, to je dio našeg suptilnog tijela, je diskriminacija. Dobro, loše, trebam, ne trebam, želim, ne želim, tako dalje. Zapravo želim, ne želim je stvar uma. Ali inteligencija je ta koja radi diskriminaciju. Što je potrebno, što je ispravno, što je neispravno. Inteligencija koja nije razborita, odnosno produhovljena duhovnim znanjem, ona postaje sjedište požude, kao što smo ovdje pročitali, i ona diskriminira što će mi donijeti više ugode, što manje. Gdje ću platiti veću cijenu, gdje manju cijenu za tu ugodu. To je zapravo pervertna inteligencija koja stalno kalkulira. Aha, želim ovo, ali ako se involviram tu, cijena će biti skupa, ne, onda ću, ne, trenutno neću, čekat ću možda s druge, razumijete, stalno je u tom, tu svoju funkciju da diskriminira što je duhovno, što ne duhovno, kontaminirana inteligencija stalno primjenjuje u ovom kontekstu. Kada inteligencija postane izložena duhovnom znanju, čitanjem duhovne literature, slušanjem od duhovnih autoriteta, ona postaje pročišćena duhovnim znanjem i takva inteligencija se naziva razboritom. Razborito dolazi od tri riječi valjda razabrati, što je znači isto diskriminirati. Pretpostavljam. Ali možemo uzeti da je tako. Dakle, inteligencija i takva inteligencija ima snagu pobijediti požudu. Što znači da čak i kad smo izloženi takozvanim kušnjama, temptations, kako to dobro zvuči, jednostavno ne. Ne, zato što viša inteligencija znači preas i šreas. Preas znači kratkoročno zadovoljstvo, a šreas znači dugoročno zadovoljstvo. Da, ova situacija se čini kao savršena mogućnost da zadovoljim svoje želje. Ali, inteligencija ti kaže, da, znaš koje su posljedice toga? To. Da. Osoba koja je skroz duhovna, ona uopće nije, ona na slutnju samo. Ne. Ne. Ne zainteresujem, ne da sam imao jednu raspravu. Da, ali ja to i onda želim, Ja kažem, da. Da, čini se skroz super, ali posljedice se ti to. Da, ali ja to želim. Ok, go for it. I onda nakon par sat ili par dana, joj, pa da, kad stavim na papir pozitivno negativno, ne. Ali čini se ona, jer um osjetila su privučeni. Zato što duša želi zadovoljstvo. Ali u nedostatku kušanja tog duhovnog zadovoljstva, mi se stalno lijepimo na osjetilne želje. Ali stalno. I stalno uspoređujemo, joj, kad bih ja imao ona, vidi on uživa, ja ne uživam. Joj, onda sam tužan što on uživa, ja ne uživam. Moj život je bijedan, a njegov život je super.
Da, ali u principu mi možemo uživati uvijek u sadašnjem trenutku, bivajući u jogiskrištu. To je cijelo pojma. Ok, došli smo do kraja treće pogleda. Ima li pitanje ili komentare još? Baš je to zanimljivo kako ovoga ti ta projektirana inteligencija zapravo usmjeri um ili sam um po sebi zbog vezanosti preko osjetila ovdje u tom jednom smjeru i ti automatski, znaš, ako smo tamo ide energija, ti to svjedočiš. Ne vidiš ti ovu stvar koja zapravo dolazi. Jedino transcendentalnim duhovnim znanjem i možda iskustvom života. Da. Ili općenito razumijevanje lažnog ega matrixa, kako funkcionira to što sam sve danas objasnio, kako funkcionira požuda, kako je sve okrenuto na opačke, onda možeš to razumjeti bez da se upliteš u neke stvari. Ali čak ljudi čak se i upliču u te stvari, opet im je jasno zbog nedostatka transcendentalne inteligencije koja dolazi od transcendentalnog duhovnog čistog znanja, kojeg zapravo u ovom svijetu uopće ni nema. Skoro. Vrlo rijetko. Da, postoje još... Ti se ne podučava ovo, da ti sad to podučavaš, kako si ti to lijepo danas metodološki objasnio. Ovo je vrh, super. To se još može prilagoditi za ljude koji još onako su možda manje životno... Još detaljnije, još pojednostavnije. Znači, to može biti takve PowerPoint prezentacije. Znači, da to slušaju ljudi, ono, pa to ti mladi ljudi su toliko inteligentni, oni bi to pokopčali. Da. Na fakultetu, na ono... Ovo je toliko brutalno znanje. Ali koja je stvar? Ljudi koji podučavaju ljude, kao self-helper new age, oni govori voli sebe, moraju voli sebe, voli šta voli sebe, to je put gdje ti na vatru požude egocentrizma, egotripa, dolijevaš ulje. Ali to čak ima... Znači osoba koja nema znanje, ovo koje si ti objasnio, kaj za njega drugo znači voli sebe? Ugodi svojim osjetilima, onda ugodi sebi tako da budeš još više... U požudi. Ta izjava ima smisla ako objasniš prvo ko si to ti da. I kako ćeš najbolje voljeti sebe, tako da se povežeš sa izvorom sve ljubavi, to je Bog. Znači, voli sebe treba prevesti voli Boga. Ako voliš Boga, služiš njemu, njegovi božanski zakon, ako ih pratiš, ti budiš svoju slavanu prirodu, što je zapravo pokazati ljubavi. Ljubav je djelovanje za vječnu dobrobit, svoju i tuđu. Znači, jedini način da pokažeš ljubav prema sebi je da zapravo služiš Bogu. Tu ti postoji jedan problem s kojim se živo biće susreće. U nedostatku pobožnosti, taj urge, taj, kako bi pevali urge, taj nagon za zadovoljstvom, tebi usmjerava kroz medij kroz koji jedino možeš osjetiti zadovoljstvo, to je osjetilo. I um. I nada. Mentalna projekcija u to. E sad, ono što može riješiti problem je prvo da kroz različite aranžmane živo biće stekne pobožnost, pa onda počne prepoznavati da taj obrazac uvijek ponavlja, nikad ne donese ono što želim. Stvarno. I drugo, da je sretna okolnost kada živo biće u dodiru sa moćnim medijem kao što je Maha Mantra, odnosno moćni medij je Bog. Maha Mantra postane pročišćeno, to je zapravo isto što i pobožnost. I kada dobije priliku stjecanja višeg ukusa. Jer ti ne možeš samo na razini racija očekivati da će netko prihvatiti nešto. Ljudi moraju steći iskustvo. Da ih je nešto diglo, tako da su bakte 60-ih i 70-ih kreirali onaj slogan Stay High Forever. Jer vrijeme kontrakulture je zapravo bilo eksperimentiranje sa različitim vrstama, kako ih nazvati, droga, posebno LSD, kao medij kroz koji proširuješ svjesnost. I onda je ono, stay high, ono, be high. Samo kad ti to digne, ali te bome spušti. Naravno, ali zato su bakte kreirali krilaticu Stay high forever. Znači, ne samo par trenutaka i onda down, nego forever. Znači, više nema down, samo high. I zapravo, duhovna praksa bhakti joge, sama riječ bhakti znači ljubav, ljubavna predanost, srce, srčana čakra, je toliko prekrasna da te stvarno može dignuti na tu razinu high gdje ti osjetiš iskustveno nešto prekrasno,
I to je jako moćan medij kroz koje živo biće zapravo započinje proces transformacije i svjesnosti, a onda i funkcioniranja, metodologije, djelovanja, ponašanja i sve ostalog. To je jako važno iskustvo. Slažem se, da. Zato presadam kad kušaš kirtan koji te ono razvali, pa čak i na predavanjima se to može dogoditi, taj moment, ono, pš, wow, da ti se zabljesne nešto. Čitaš knjigu pa ti se dogodi. Meni se dogodilo kroz knjige zapravo, jer nisam imao neki drugi kontakt, ali čitajući knjige mi se dogodilo ono halo efekt ili efekt prepoznavanja nečeg što je, da, to je to, skroz, ono, ti posloži smisao koji je prepasan zapravo. Reci, pogledajte da li ovdje ima pitanje, zapamti svoje pitanje. Pozdrav Velimir i tebi. Hvala što nas pratiš. Ne mogu scrollat, možda nema ništa. Nema ništa, okej. Okay. E, a ja imam pitanje. Reci. Wow, kita ne razvali. Aha, nije halo efekt, nego aha efekt. Reci, Igor. Znači, da, dobijem otkrivljenje ovoga na predavanju. To je ono, to sve je jasno, sve je logično, sve je inteligentno. Imam životno iskustvo gdje sam dobio po repu 100 puta, zato kad sam djelovao na kaknete i znam kako treba pravilno djelovati. I dok djelujem tako, imam iskustvo, to se sve. I opet sutra bude ista priča. Po starom obrascu koji nije u skladu s ovim što si ti rekao. Znači da još nije sazrelo vrijeme. Znači da si još uvijek vezan za svoje mjesto u centru. Nisi treba napustiti još ovu centraliziranu poziciju. Treba vrijeme. Znaš, postoji više razloga. Ne trudim se dovoljno. Ha? Ne trudim se dovoljno. Ali postoji više razloga. Nema dovoljno odlučnosti, možda to je ono, um želi, ali tijelo je slabo. U našem slučaju možda i tijelo je moćno, ali um ne želi. Radi se o tome da je u nekim situacijama potrebno napraviti neku ozbiljniju promjenu u svakodnevnim aktivnostima, modus operandi, dnevnih aktivnosti ili što god već to znači. U mom slučaju je to značilo da napustim na početku moje bhakti, ali da napustim ideju neke materijalne karijere i da se skroz stavim u sanatorijske uvjete. Znaš što je sanatorij? Gdje su posebni uvjeti gdje pacijent zapravo puno prije postane, kako se kaže, iscijeljen nego u nekim uobičajenim aktivnostima. I u tom smislu ašramski život, život u ašramu, iskustvo života u ašramu je zapravo prekrasna mogućnost da živo biće dođu u takvu situaciju. Jer si stalno okružen samo tom duhovnom energijom i stvaraš nove utiske, nove impresije. To je ono turbo iskustvo. Dakle, ne ono neko postupno, nego turbo iskustvo. U tvom životu je to čak i moguće, s obzirom da nemaš neke uobičajene druge aktivnosti i s obzirom da već imaš iskustvo da si to učinio na 3 mjeseca pa si vidio koja je promjena. A druga mogućnost je da napravimo raspored i držimo se rasporeda. Svjesno, kao kad ideš u teretanu, zar ne? U tvom slučaju možda je to viši ukus, jer ti si sportaš i
teretana, niko te ne treba tjerati, to je tebi više ukus. Ali, za mene bi to trebalo napraviti raspored da svaki dan, no matter what, svaki dan, svaki dan, svaki dan. E, tako sad mijenjam uloge. Znači ti bi trebao napraviti raspored kojeg se držiš ono ko pijan plota i kad se dogodi situacija da vidiš da ćeš na veće zaglavit zbog ovog ili onog, onda razborite inteligencija, šreas, prejas, ok, šreja to mi sad čini neku razanu ugodu, ali prejas to znači da ujutro neću moći ustati, to znači da neću moći to, neću moći to, neću moći to. I napraviš si neki program satve vrline koji će ti pomoći da reguliraš određene navike i onda možeš uspoređivati. I vjerojatno je kad si sam da je teže, ali ako uspiješ to napraviti. Evo recimo, meni je trebalo svega 3 mjeseca da steknem tu naviku, 3-4 mjeseca. I ja sam nakon tog počeo putovati, u početku sa grupom, kasnije bi sam, ono, odem negdje u neki grad, selo, nađem si neki smještaj, ujutro ustanem, mantram, čitam, ako sam gladan nešto malo skuham ili ponudim Krišni i pojedem, odem, obavim svoje misionarske aktivnosti, vratim se natrag, čitam, spavam i s nekim, bez nekog, isto. Razumiješ? Znači kad stekneš tu naviku, kad napraviš taj raspored i stekneš naviku, i doživiš iskustvo kako ti to transformira, kako ti to čini život s ljepšim, boljim, kako se osjećaš puno sretnije, onda nije to teško tako primijeniti. Ali ako vidiš da si preslab, preslab, onda češće prakticiraj ovakve retrite kao što nadam se da ideš u petak ili gdje u dobrom društvu imaš intenziv koji traje tjedan dana, ali ti ostane onda kao poticaj za da prvo što nastavite. A ako ne, onda pokušaj iskreno moliti za snagu. Jer ja nekad osjećam da moram napraviti neku promjenu i da već duže vrijeme osjećam, ali jednostavno nemam snagu to učiniti. Jedno molim za intervenciju od gore. I ta intervencija dođe. Ako iskreno molimo, dođe u nekoj formi koja je baš djelotvorna za nas. Hoćemo stati? Hoćemo! Hvala vam neizmjerno na pažnji, na društvu i prilici da diskutiramo o ovim temama. Nadam se da vam je bilo korisno. Sutra se družimo u serijalu Urbani mistik. Imam dvije teme, još nisam odlučio koja će biti, ali ću vjerojatno do sutra najdje oko dva objaviti koja je tema, pa tko je slobodan doći ili se družimo ovako preko ovog medija. Hvala vam što nas pratite, srdačan pozdrav i sve najbolje.